Dobar vam dan. Gledate Dnevnik Osječke televizije. Ovo su naše današnje teme. Osijek prvi grad u Hrvatskoj koji je dobio spremnike za odvojeno prikupljanje otpada. Biće dodijeljeno 31.600 spremnika, 15.500 za plastiku i 16.100 za biootpad. Tradicionalnog okupljanja građana za advent u Osijeku ove godine neće biti, no blagdanskim adventskim duhom dodatno oplemenjeno više od 12 lokacija za adventiranje. U Vukovaru postavljen putokaz gradova prijatelja, 8 metara visoki stup sa popisom 20 gradova prijatelja. U Unikomu je službeno započela isporuka spremnika za odvojeno prikupljanje otpada diljem Hrvatske, a grad Osijek odabran je kao prvi grad kojemu će se dodijeliti čak 31.600 spremnika, 15.500 za plastiku i 16.100 za biootpad. Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost krenut će s isporukom ukupno 1.230.000 komada spremnika raznih vrsta u 407 jedinica lokalne samouprave koji su aplicirali na projekt nabavke spremnika. Osijek je još jednom pokazao da uz sve aktivnosti o održivom gospodarenju otpadom prednjači u odnosu na druge gradove u Republici Hrvatskoj. Tomu govori i činjenica da je danas upravo iz Osijeka, odnosno iz Unikoma, započela isporuka spremnika za odvojeno prikupljanje otpada diljem Hrvatske. Htio bih napomenuti da je ovo za nas izuzetno bitno iz jednog razloga zašto smo ovo toliko čekali, a to je da naše individualno stanovanje, znači svi oni koji žive u obiteljskim kućama, će imati mogućnost odvajanja otpada isto kao i oni koji živimo svi u višestambenim zgradama. I to nam je bio cilj, znači da kompletno područje grada Osijeka bude sa tvrdim spremnicima pokriveno. Riječ je o 31.600 spremnika za grad Osijek, od čega će se 15.500 isporučiti za plastiku, a 16.100 za biootpad. Dio je to velikog projekta Fonda za zaštitu okoliša i energetike na koji se grad Osijek prijavio među prvima. Vrijednost projekta je 8 milijuna kuna, od čega je 15% sufinancirao grad Osijek, 85% preko fonda iz fondova Europske unije. Izuzetno mi je drago kako baš u Osijeku obilježavamo službeni početak isporuke spremnika za odvojeno prikupljanje otpada, koje je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost proveo za 407 jedinica lokalne samouprave. Građanima i općinama u narednih par mjeseci bit će isporučeno 1.230.000 komada spremnika raznih vrsta i zapremnina. Projekt je težak 370 milijuna kuna, a koji su fond i Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja prijavili za financiranje iz EU sredstava, što spada pod jedne od mnogih projekata uz održivo gospodarenje otpadom. Mi smo u proteklih nekoliko godina kontinuiranom izgradnjom infrastrukture na razini cijele Hrvatske učinili ogroman iskorak u smislu izgradnje sustava za gospodarenje otpadom. Podsjetit ću na činjenicu da je razina odvajanja tijekom 2019. godine uvećana sa 31 na 37% na razini cijele Hrvatske i zapravo taj rezultat je, koliko znam, nije do sada viđen u našoj zemlji nikako, a niti šire. U gradu bi tako svako kućanstvo u idućim mjesecima trebalo imati 4 posude za prikupljanje otpada, a svaka zgrada po 6. Uz 100 posude za biootpad zamijenit će dosadašnje vreće u nastojanju da se smanji uporaba jednokratne plastike. To je jedan jako visok, izrazito visok standard komunalne usluge, usluge javnog prikupljanja komunalnog otpada i očekujemo da ćemo se time postići sve one europskim legislativama i europskim smjernicama zadane postotke. Znamo da trebamo biti na nekakvih 50%. Osijek će sigurno to postići. Uz izgradnju reciklažnih dvorišta, sanacije odlagališta i mnoge projekte važne za zaštitu okoliša, Osijek se ističe dobrim rezultatima u sustavnom gospodarenju otpadom, a još važnije i u podizanju svijesti njegovih građana. Nakon jučerašnjih rekordnih brojki, danas tek neznatan pad s 4.396 novozaraženih koronavirusom, a testirano je 11.687 uzoraka. Preminulo je 64 osobe. Broj aktivnih slučajeva popeo se na 25.000, na bolničkom liječenju i 2.800 oboljelih, a broj pacijenata na respiratoru prešao je 300. U samoizolaciji je više od 62.000 kontakata. Nešto mirniji dani na istoku Hrvatske, no broj zaraženih i umrlih i dalje je na zabrinjavajuće visokoj razini. Novost dana je uvođenje drive-in uzimanja uzoraka i u gradu Osijeku.
Visoke korona brojke, nažalost, nisu više neka novost, pa današnji izvještaj s presice Županijskog stožera civilne zaštite započinjemo najavom drive-in uzimanja uzoraka, koje u Osijeku starta od ponedjeljka. Nakon punkta u Đakovu koji smo u ponedjeljak otvorili za uzimanje uzoraka, u ponedjeljak u Osijeku otvaramo lokaciju za drive-in testiranje. Drive-in testiranje će se obavljati na platou dvorane Gradski vrt, dakle na istočnom ulazu broj 1 između stadiona Gradski vrt i dvorane. Uzorci prikupljeni u drive-inu će biti dostavljeni u KBC i u Zavod za javno zdravstvo koji će iste obrađivati. Ulaz za drive-in uzimanje uzoraka bit će iz Wilsonove ulice, a detaljnu kartu s pravilima prometovanja na samoj lokaciji možete pronaći na mrežnim stranicama Osječko-baranjske županije, Doma zdravlja Osijek, KBC-a Osijek ili Zavoda za javno zdravstvo. PCR i antigena testiranja će se vršiti od ponedjeljka. Radno vrijeme drive-ina će biti od 8 do 11 u početku. Za idući tjedan ćemo se fokusirati na nekakvih 100 uzoraka, ukoliko bude bilo potrebe, imamo kapaciteta i za povećanjem. Nakon jučerašnjih rekordnih brojki, danas tek nešto mirniji dan. Analizirano je 665 uzoraka, od toga je bilo pozitivnog 252. Najviše novo pozitivnih osoba imamo na području grada Osijeka, 103, Đakovu 25, Našice 18. Radi se o 62 naselja u kojima su evidentirane pozitivne osobe. U ovom trenutku u samoizolaciji se nalazi 2862 osobe. Visoke brojke prati i povećanje oboljelih na bolničkom liječenju. S današnjim danom u KBC Osijek imamo 197 hospitaliziranih pacijenata, to je nekih 84% trenutnih kapaciteta raspoloživih za COVID. Imamo 53 pacijenta koji su na respiratoru, to je nekih 87% kapaciteta trenutnih za respiracijski centar. Naravno, ti su svi kapaciteti moguće proširivi, ovo je trenutna današnja situacija. U Općoj županijskoj bolnici Našice trenutno imamo 60 hospitaliziranih pacijenata, što je ukupno sa KBC-om Osijek 257. U posljednja 24 sata preminulo je, kao i jučer, 8 osoba koje su uz druga oboljenja imale i COVID-19, a najmlađa među njima rođena je 1982. U Vukovarsko-srijemskoj županiji od 406 obrađenih uzoraka u posljednja 24 sata, 195 ih je pozitivno na koronavirus. Najviše iz Vukovara 39, Vinkovaca 26, Županje 18, a 11 pozitivnih uzoraka stiglo je iz Iloka. Preminule su dvije osobe, a s COVID-19 hospitalizirano je njih 97. Pod mjerom samoizolacije je 1783 kontakta. Tradicionalnog okupljanja građana za advent u Osijeku ove godine neće biti, no u gradu na Dravi su se potrudili, unatoč strogim epidemiološkim mjerama, pripremiti blagdansko ozračje adventa. Kako bi osječkim adventerima uljepšali šetnju i boravak na svježem zraku, te vrijeme bez okupljanja, druženja i zadržavanja učinili blagdanskim, adventskim duhom dodatno je oplemenjeno 12 lokacija koje su pravi izbor za pješačku rutu osječkog šetača. Brucošica Anđa među prvima je u Osijeku otkrila jednu od lokacija adventiranja u parku kralja Petra Krešimira IV. I upravo ovdje zabilježila je prvu fotografiju kojom je proslavila svoj rođendan. Stvarno sam oduševljena, nisam očekivala zapravo da je to toliko lijep grad. Uvijek smo kao svi težili prema Zagrebu, ali onda zapravo jako sam iznenađena, pogotovo sad kad je dobio ovo božićno ruho. Božićna čarolija ove godine u Osijeku će ipak imati neka ograničenja. Adventski duh treba prilagoditi na način da nema okupljanja, druženja i zadržavanja. Niti jednog trenutka nismo promišljali o otkazivanju adventa u našem gradu, nego smo ga prilagođavali, a vjerujte, bilo je iznimno zahtjevno i veliki izazov prilagođavati se mjerama nacionalnog stožera koje su iz dana u dan neplanski se
mijenjale. S ponosom mogu reći da danas formalno započinje Osječko adventiranje, što znači šetnja našim predivnim gradom, jedina sigurna varijanta obilježavanja ovog vremena, a to je šetnja gradom. Sve se odvija pod sloganom Zajedno za jedno, tako da smo Turistička zajednica grada Osijeka, grad Osijek i Osječko-baranjska županija su se potrudile u ovoj zaista izuzetno zahtjevnoj i teškoj godini građanima ipak donijeti duh adventa u grad. Kako bi osječkim adventerima uljepšali šetnju i boravak na svježem zraku, adventskim duhom dodatno je oplemenjeno 12 lokacija koje su pravi izbor za pješačku rutu osječkog šetača. Svaka lokacija nosi jedno zanimljivo ime i nosi jedan stih božićne pjesme. Pozivamo građane da prošetaju, da sa sigurnošću provedu ovo vrijeme, neka si u termosici ponesu neki topli napitak i sa dragom osobom zapravo prošetaju gradom. Zanimljivi fotopointovi daće im priliku da predivne vizure grada pošalju svojim prijateljima i naravno promoviraju svoj grad za buduće razdoblje. Građani su već pronašli neke od omiljenih lokacija za stvaranje blagdanskih uspomena. Jako je lijepo, ali fali svakako advent. Ovako je lijepo uređeno, nikad do sad nije bilo ovako. Lijep je, baš lijepo uređeno, mislim, ono, super je. Koja ti se najviše svidjela lokacija? Pa nam, sve mi je lijepo, ovo mi je ovako preslatko. Adventske manifestacije posljednjih godina podižu vidljivost i imidž pojedine destinacije, a ove će godine za Osijek to učiniti adventiranje. Opće je poznata stvar da su građani još u onom lockdownu u proljeće izašli na ulice i počeli šetati, što je iznimno zapravo zdrav način života. Ove godine, evo u ovo adventsko vrijeme, predbožićno vrijeme, odlučili smo grad obojati tisućama lampica, obogatiti lokacije kako bi našim građanima, šetačima uljepšali ovo doba godine. Advent je tu, advent je vrijeme nade, vrijeme ljubavi, mira, radosti, veselja, vrijeme iščekivanja. Advent je i vrijeme kada svi mi, možda češće i više nego u drugim razdobljima u godini, razgovaramo sa samim sobom i preispitujemo kakvi smo to bili ljudi u protekloj godini. Advent je i vrijeme kada više vremena provodimo sa našim najbližnjim, stoga evo prilika da na ovogodišnjem adventu 2020. u gradu Osijeku adventirate sa, bilo da je riječ sa samim sobom ili sa svojim najbližnjima, pridržavajući se epidemioloških mjera i otkrite novo ruho grada Osijeka. Adventiranje ove godine započinje ispred Konkatedrale, preko Sakuntala parka, secesijskog zdenca, sve do Perivoja kralja Tomislava, parka kralja Petra Krešimira IV. Te povratka secesijskom Europskom avenijom. Za adventiranje su po prvi puta okićene neke lokacije, poput Zrinjevca. U središte novog kružnog toka na raskrižju ulica Županijske, Ivana Gundulića i Dunavskog prilaza, kao simbol neraskidive veze grada Vukovara sa svim dijelovima Lijepe naše, ali i susjednih zemalja, koje se između ostalog očituje i brojnim potpisanim poveljama i sporazumima o prijateljstvu i suradnji, postavljen je putokaz gradova prijatelja. Gotovo 8 metara visoka instalacija sada krasi nedavno izgrađeni kružni tok na raskrižju ulica Županijske, Ivana Gundulića i Dunavskog prilaza u Vukovaru. Putokaz je srcolike konstrukcije Ruže Vjetrova te naglašava smjerove gradova prijatelja kao simbol ljubavi i prijateljstva. To je putokaz kojeg smo posvetili prijateljima grada Vukovara, kojih je za sada ukupno 20. Naprosto grad Vukovar, iz razloga što je puno Vukovaraca bilo, a i danas je raseljeno diljem države po različitim gradovima, općinama, ostale su te jake poveznice, veze prema ljudima koji su nas primili u trenucima kada su bila vrlo, vrlo teška vremena za Vukovar i Vukovarce. Još iz vremena progonstva ostala je želja i inicijativa da se Vukovar poveže s drugim gradovima kroz potpisivanje povelja o prijateljstvu i suradnji. Grad Vukovar vjerojatno je grad sa najviše prijatelja u državi. Dosta putujem, vidim da u glavnom gradu imaju 3, 4, 5 prijatelja, nisam vidio niko da ima 20 prijatelja, s tim da treba reći da je prva povelja o prijateljstvu potpisana još 1993. sa gradom Dubrovnikom, potpisao ju je tada ispred grada Vukovara povjerenik Vlade Republike Hrvatske za Vukovar, gospodin Marin Vidić Bili.
I nakon toga je uslijedilo, još tada Vukovar bio naravno i okupiran, uslijedio je 95. potpisivanje druge povelje i onda redom jedne za drugom, tako da mogu reći da evo, sam sam od ovih 20 povelja potpisao njih 11. Želja je bila putokaz gradova prijatelja postaviti na uočljivu lokaciju gdje će se razlikovati od klasičnih prometnih znakova. Novi putokaz je modularnog karaktera te je moguće povremeno dodavati i mijenjati gradove, a iz toga razloga su predviđeni otvori na stupu u raznim smjerovima unutar kojih je moguće ubaciti novu oznaku. Ova instalacija cijela je osmišljena na način da je obojana u crvenu boju, izražajnu boju, boju ljubavi. Na kraju na vrhu je jedno lijepo srce, veselo, koje je kad se gleda iz ptičje perspektive predstavlja ružu vjetrova. Znači različite smjerove gdje nam i pravce iz kojih nam prijatelji dolaze, odnosno gdje se nalaze, sa brojem kilometara, odnosno udaljenosti koliko ima do pojedinog grada ili općine. I u konačnici znači jedna izuzetno lijepa priča, atrakcija i za građane grada Vukovara i za posjetitelje grada Vukovara. Perforirani stup izveden je od čelika te podsinčan kako bi bio zaštićen od vanjskih utjecaja. Putokaz gradova prijatelja izradila je tvrtka Pro Team u suradnji s dizajnerskom tvrtkom Kazinoti i Komenda, a financirani sredstvima Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara u ukupnom iznosu od 125.000 kuna s PDV-a. Iako je gradska uprava na početku mandata obećavala ravnomjeran razvoj svih gradskih cjelina, bilo da je riječ o središtu grada ili periferiji, u gradskoj organizaciji HDZ-a Osijek smatraju da su izigrali građane. Naime, na posljednjoj sjednici gradskog vijeća pokušali su odustati od ulaganja u naselje Filipovica, najavljenih i obećanih još 2014. godine. HDZ-ovi vijećnici stali su uz građane Filipovice koji su s nevjericom primili informaciju o odustajanju. Prema procjenama samih stanovnika u osječkom naselju Filipovica živi između 900 i 1000 ljudi. Iako sam centar grada gotovo da mogu vidjeti iz svojih kuća, odlazak u grad nije nimalo jednostavan niti brz. Ponekad im se čini da je brže doći pješice ili biciklom nego automobilom. Na svoj problem ukazuju već dugi niz godina. Da se uvrsti u dio grada, a ne da budemo, što bi se reklo, slijepo crijevo. Mi ipak spadamo ovdje i ovdje ima dosta ljudi. Znači, otprilike koliko smo mi gledali, tu ima između 900 i 1000 ljudi. Znači, nije mala brojka. I želio bi skrenuti pozornost. Nama treba uvijek izlaz na Vinkovačku. Znači nije problem ići na Čepinsku, mi zatrpamo Čepinsku, ali hoćemo na Vinkovačku. Tamo nam je škola, dječji vrtić, dom zdravlja, a ne mi moramo sve okolo ići, pravimo kilometražu, zagađujemo opet grad i take stvari. I ovdje ima puno i mladih obitelji, ima puno djece, vidjeli ste da je školski autobus prošao i nama je iznimno bitno da i ovaj dio grada bude bolje prometno povezan. Zato je evo dugi niz godina jedan od središnjih prijedloga za kapitalne investicije na području industrijske četvrti. No čini se da se pojavila mogućnost da se to neće dogoditi tako skoro. Na to su pozornost krenuli na današnjoj konferenciji za novinare predstavnici osječkog HDZ-a. Postoji detaljni plan uređenja naselja Filipovice iz 2014. godine, kako bi to trebalo izgledati, znači od kružnog toka, uređenja nogostupa, preko 200 obiteljskih kuća, vrtića i svega ostaloga, a na zadnjoj sjednici gradskog vijeća gradska uprava je htjela, tj. Želi ukinuti taj plan detaljnog uređenja, zahvaljujući vijećnicima HDZ-a predvođeni klubom, predsjednikom kluba vijećnika Željkom Kovačevićom, uspjeli smo privremeno spriječiti ukidanje tog detaljnog plana iz 2014. godine. U HDZ-u smatraju da svaki dio grada, bilo da je riječ o centru ili periferiji, mora imati jednak standard komunalne infrastrukture. Da bi se ona izgradila, morali bi se riješiti imovinsko-pravni odnosi. Da bi se riješili imovinsko-pravni odnosi, mora se provesti urbana komasacija. Da bi se provela urbana komasacija, mora se napraviti detaljni plan. Nama su vladajući rekli na prošloj sjednici da to njima nije isplativo, što je nekako sa cost benefit analizi, ne bih to najbolje želio komentirati, i da oni odustaju od detaljnog plana, automatski odustaju i od ove kompletne infrastrukture ovdje koja se planira graditi detaljnim planom. Ovaj dio grada je kao rijetko koji izdvojen od ostatka grada i razumijemo mi cost benefit analize, ali isto tako razumijemo da treba razgovarati o ravnomjernom razvoju svih gradskih četvrti i svih gradskih dijelova. Mi smatramo da odgovorna gradska uprava bi trebala
smišljati projekte koji se trebaju događati u budućnosti. Trebala bi planirati ono što se treba događati i ono što se treba graditi, a ne bi trebala ukidati nešto što je zamišljeno još 2014. godine. Jer oni ukidanjem tog detaljnog plana su rekli građanima, stanovnicima, žiteljima Filipovice da ih ne zanima njihova problematika. Iskoristili su ovu prigodu i da skrenu pozornost na činjenicu da Osječka javna profesionalna vatrogasna postrojba funkcionira bez zapovjednika jer je dosadašnjem istekao mandat prije mjesec dana, a da čelni ljudi grada obmanjuju javnost iznoseći dezinformacije. U HDZ-u smatraju i da je iz istog razloga nelegalan natječaj raspisan za zapošljavanje novih 10 vatrogasaca, a čitava situacija, kažu, dodatno se može zakomplicirati ne bude li do kraja godine osnovano vatrogasno vijeće, zbog čega bi vatrogasna zajednica mogla ostati bez 13 milijuna kuna decentraliziranih sredstava. Novi kalendar za 2021. nemetinskog azila ovog puta krase special care-ovci, kako ih od milja nazivaju volonteri. Riječ je o pravim malim modelima koji su pozirali za svaki od mjeseca u godini, a što su i pokazali danas na promociji kalendara na Trgu Slobode. Uz ni manje ni više, pseće autograme. Ova malecna novija je stanarka nemetinskog azila, a već je imala priliku pozirati za njihov novi kalendar za 2021. godinu. A na promociji kalendara na Trgu Slobode, mala, kako joj je i ime, pridobila je mnoge simpatije prolaznika. Ona cvili od ljubavi, ništa drugo. No simpatije nije pridobila samo ona, već i drugi kerovci kao zaštitna lica kalendara, a koji su ni manje ni više dijelili autograme. Evo, Silvan bio sjel. Hvala. Ovoga puta zvijezde svakog od mjeseca u kalendaru psi su koji su zbog svog defekta teže udomljivi. Osim što su na njemu manekenke i manekeni, naši specijalci iz našeg azila, on sadržava njihove priče kojima oni zapravo žele pokazati da, iako ih mi zovemo da su naši specijalci, da su oni kao i svi ostali drugi psi koji traže ljubav i dom. Ova promocija jedna je od rijetkih aktivnosti koje su se mogle održati gledajući na epidemiološku situaciju, ali je ekipa iz azila ipak zadovoljna ovogodišnjim udomljenjima. Udomili smo po, ne znam točnu brojku, ali recimo 300-tinjak, nešto više od 300 pasa. Bila je teška s obzirom na to da zbog epidemioloških situacija nismo mogli održavati naše već tradicionalne evente kao što su povratak otpisanih i nećemo održati božićni ručak. Ali evo, uspjeli smo doskočiti pa smo napravili nekakve alternative koje su, ja mislim, bile svima zabavne i evo, nadamo se da će 2021. biti još bolja. Ideja o kalendaru koja se sprovela u djelo započela je 2010. godine i od tada mnoge Osječanke i Osječani žele svoje primjerke, a donacijama podupiru rad azila. I evo i ovim putem velika zahvala volonterkama, volonterima na odgovornosti, na savjesnosti, na ljubavi koju poklanjaju napuštenim psima i naravno na svom onom vremenu koje provedu u azilu. Jedna od puno je aktivnosti našeg azila bila i udruge Pobjede kroz godinu, no svakako jedna od važnijih aktivnosti i poruka azila je upravo promicanje i edukacija naših Osječanki i Osječana. Svaki od pasa u nemetinskom azilu priča svoju priču koju volonteri vjerno prenose sugrađanima, ali najposebnija je ipak ona koja započinje njihovim udomljenjem. Osječki gimnastičari Robert Seligman i Aurel Benović kvalificirali su se u finala pojedinačnog europskog prvenstva koje se ovaj tjedan održava u turskom Mersinu. Najiskusniji hrvatski reprezentativac Robert Seligman u kvalifikacijama konja s hvateljkama opravdao je ulogu favorita te se kao prvi s ocjenom 14.300 plasirao u nedjeljno finale. Najmlađi pak hrvatski reprezentativac Aurel Benović ugodno je iznenadio svojom vježbom na tlu za koju je zaslužio ocjenu 14.333 te se kao šesti iz kvalifikacija plasirao u finale europskog prvenstva. Od hrvatskih predstavnika u finale su se još plasirali Tim Srbić na preči i Filip Ude na konju s hvateljkama. Tijekom nadolazećeg vikenda s europskog prvenstva iz Turske mogu se očekivati lijepe vijesti jer će se svi hrvatski vježbači upustiti u borbu za medalje. S
Sutra nas očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme, na kopnu i maglovito. Mjestimice će biti slabih oborina, u kopnenoj Hrvatskoj kiše ili rosulje. U unutrašnjosti zemlje puhaće slab sjeveroistočni, u Slavoniji sjeverozapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka u kopnenoj Hrvatskoj između 0 i 4, a najviše dnevne u kopnenoj Hrvatskoj slične jutarnjima ili tek neznatno više. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav.